Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu galeriju. Kako nam se približava ljeto, tako se mnogi među vama, vjerujem, raduju još jednom Midsummer Scene festivalu i to ovaj put posebnom jubilarnom 10. izdanju. S nama je i ovog puta producentica festivala Darija Mikula-Andražanetić. Dobar dan. Dobar dan, dragi Robi, vama i svim vašim gledateljima. Naravno, nije prvi put da razgovaramo o Midsummer Scene-u, već je to i tradicija, 10. izdanje festivala. Kakav je osjećaj ove godine, kakva atmosfera, evo, manje od mjesec dana do početka? Osjećaj je u stvari predivan. Vrlo smo sretni i ponosni jer smo izdržali toliko godina, jer smo u stvari pokrenuli jednu lijepu stvar koja iz godine u godinu se nadograđuje, postaje još bolja. Osjećamo publiku, pratimo i njihov ritam, vidimo što bi htjeli. Tako da evo, lijepo je dočekati 10 sezona jednog festivala. U stvari smo počeli prije 11, ali bila je ona pandemijska godina 2020. kada nije se ništa događalo, kada nije bilo letova, kada jednostavno to ljeto nismo radili, tako da smo nju nekako i preskočili. Ali evo, 10 punih godina. Kažem, zaista smo presretni, nije to malo. Znamo kako smo počeli, kako se sve razvijalo. Evo, mislim da smo sad vrlo dobro uhodan tim koji zna kako sve to postaviti. Iako kad radite jedan festival ili kazališnu predstavu ili koncert ili bilo kakav event, on nikad nije isti. Uvijek je tu sve što vi predvidite, uvijek nešto pođe po krivu, uvijek se dogodi neki detalj koji niste ni u najluđem snu mogli predvidjeti, bez obzira na iskustvo i na sve ono što kao radite, ali jednostavno je tako. Eventi su uvijek različiti, nikad nisu identični, ali mi imamo dovoljno znanja, dovoljno iskustva da sve to možemo ishendlat, da se baš previše ne uzrujavamo oko nekih stvari, to smo godinama naučili, da čuvamo živce i da budemo nasmijani i veselimo se zajedno s publikom i našim glumcima. Evo, prije nego što najavimo ovu sezonu, možemo se vratiti malo, eto, rekli smo više od 10 godina. Koja je bila nekako misao vodilja kada ste osmislili festival? Je li to nešto što ostalo i do evo ove jubilarne godine? Pa jest, evo, sve je tako ostalo. Mi smo ga osmislili da on bude uvijek negdje oko prvog dana ljeta, da u stvari u tom 6. mjesecu kada imamo jako puno i turista u gradu se nešto događa, da je uvijek na engleskom jeziku ili na nekim drugim svjetskim jezicima, ili ako smo već imali smo jednom priliku ugostiti jednu hrvatsku predstavu, ali ona imala engleski titel. Mislim da smo pogodili tu nišu kad da se to događa. Krenuli smo s idejom što bi to mogao znati cijeli svijet, svi turisti koji dođu. Aha, mogli bi znati Šekspira, znači to je obavezna lektira svugdje. I krenuli smo sa Šekspirom. Iz godine u godinu nanizali smo puno lijepih produkcija od Sna Ivanske noći, preko Hamleta, preko Na tri kralja, Romea i Julije. Taj San Ivanske noći imao svoja tri različita izdanja. Tako da to nisu ni lagane, ni jednostavne predstave, jer je i veći ansambl i dugo traju. Ali jako je bilo lijepo vidjeti Šekspira na Lovrijencu. I onda smo se nekako godinama, ne mogu reći umorili, ali htjeli smo probati nešto drugo. Puno naših prijatelja, poznanika je pričalo o tome da voli mjuzikle, a mi inače obožavamo mjuzikle, Jelena Maržić i ja koji ovo zajedno radimo. I došli smo na ideju u stvari da napravimo jedan mjuzikl. No, prije nego kažemo koji će to biti mjuzikl ovo ljeto, ja bih se vratila i na, recimo, radili smo i Držića na engleskom, Uncle Maro je re-examined, to je po našem Dundumaroju jedan kraći oblik tog teksta koji je na engleskom jeziku, koji je režirao Paolo Tišarić, koji smo izveli na Šekspirovom festivalu i u Gdansku, a premijera je bila u Kneževom dvoru. Zatim bio je tu Poor Player, jadni glumac, bjedan glumac ili kako hoćete prijevod od našeg Filipa Krenusa, jedna monodrama koju smo baš u koroni radili, a bila je napisana baš za to doba pandemije i svega što se događa glumcu kada naiđe pandemija. Tako da ugostili smo dosta i Poljake, i Kanađane, i Australce, i Engleze, bili su tu kabareji, izložbe, razne predstave. Mislim da smo stvarno puno ovih 10 godina napravili, jako smo sretne i ponosne, evo, i vjerujemo da ćemo se i dalje razvijati još više. Da, čim ste krenuli zapravo s idejom Šekspira, vjerujem da je Marin Držić bio nekako logičan nastavak te priče. Koliko ste zadovoljni upravo promoviranjem Marina Držića i turistima i naravno ljudima koji ovdje vjerojatno i misle da znaju više o njemu nego što zapravo znaju? Pa, u stvari, od početka smo znali da je Marin Držić naš Šekspir i uvijek smo mi htjeli uprizoriti Marina Držića. Ali jednostavno Marina Držića na engleskom nekim strancima vi ne možete objasniti.
ne znaju oni dobro ko je Marin Držić, što nam je u stvari žalosno. I radili smo na tome godinama, imali divnu suradnju s domom Marina Držića kroz razno razne evente koji su se zvali Držić Meets Shakespeare, Shakespeare Meets Držić, dva barda. I uvijek smo se nekako prisjećali tih Držićevih stihova na engleskom jeziku da približimo toj stranoj publici kako to u stvari zvuči. A onda je, nakon te divne suradnje dugogodišnje koje danas traje s domom Marina Držića, Filip Krenus preveo prvi integralni prijevod Dundamara na engleskom jeziku, pa je preveo novelu od Stanca, evo sad prevodi Skupa, kojeg ćemo imati vjerojatno do kraja godine. Razvila se jedna prekrasna suradnja sa Nikšom Matićem, koja traje dan danas. I evo, mi još uvijek stojimo pri tome da bi htjeli uprizoriti i Držića na engleskom, da želimo da taj Držić putuje i po svijetu, i da stvarno za njega malo više dozna, jer on zaslužuje biti Shakespeare. Ja vjerujem da mnogi turisti otiđu iz grada nakon Midsummer Sina i reći vam, čuli smo za nekog Držića, nismo ni znali da postoji, pogotovo sad na engleskom. Što se tiče produkcija kroz ovih 10 izdanja festivala, puno tu i predstava, glazbenih izvedbi koje su i estetski, vidim, zahtjevne i produkcijski, koji je nekako najzahtjevniji dio bio naučiti kroz ovih deset godina, što najbolje izvesti, što je bilo nekako najzahtjevnije? U stvari je najzahtjevnije imati dobro vrijeme. Ne imati nevere, oluje, bure, juga, da morate skidati rasvjetu, projektore, paziti na sigurnost u stvari svih koji sudjeluju u tom procesu. I onda se naučiš, jednostavno ne možeš utjecati na vrijeme, ali smo, vjerujte, mi toliko na telefonu sa ljudima koji se bave prognozom i na svim aplikacijama ko niko. To je, recimo, dosta zahtjevno. Nikad ne znate što vas čeka. Zahtjevno je sama ta lokacija koja je posebna, gdje morate sve donijeti, ali ona Lovrinac kao takav ima svoju magiju, svoju čaroliju, priča tisuću priča. Vi kad dođete tamo da se ništa ne događa, već osjećate nekakvu energiju, nekakav duh prošlih vremena, osjećate tu kulturnu baštinu, tu našu povijest, a još kad se tamo dogodi nekakva predstava, to je nešto predivno. Moram se spomenuti jednog koncerta koji smo radili, koji je možda bio uistinu težak zalogaj, ali vrlo savršeno odrađen. Naime, Klapa Kaše i Vicko Dragojević su naši dragi prijatelji, dragi gosti, uvijek na našem Midsummeru. I Vicko je, gledajući Romea i Juliju, čuo tu melodiju tog šekspirijanskog jezika, stihove i sve ostalo. I odmah smo došli na ideju da bi Klapa Kaše, to jest on kao kompozitor, morali izvesti nešto što se tiče Šekspira. I odabrali smo najljepše Šekspirove sonete, koje je Vicko jako lijepo uglazbio. I sad možete zamisliti kako je to zvučalo te godine premijerno na Lovrincu, Klapa Kaše, pojačana i sa bas gitarom i sa bubnjem. Višeglasno pjeva Šekspirove sonete na onom arhaičnom engleskom jeziku. Vicko je to toliko divno uglazbio, ja vjerujem da je to jedan program koji će ostati zauvijek, koji sigurno zaslužuje svoje mjesto na svjetskim festivalima, jer mislim da ih bilo gdje u svijetu vide kako pjevaju i kako naša Klapa zvuči, da bi svi pali u nesvijest. Tako da, evo, ja navijam u stvari da taj program ide dalje i putuje po svijetu. Zaista sam na taj program izuzetno ponosna i, evo, zahvaljujem se na toj suradnji. I vjerujem da to nije kraj, da imamo još puno toga možda u životu napraviti, ali ovo je nešto što oni mogu sigurno cijelom svijetu pokazati. I sad u sve to da se vratimo na ovu godinu, ovu sezonu, što publiku čeka ove godine? Obzirom da smo lani imali svjetsku praizvedbu, znači adaptiran je tekst priče, to jest romana Put oko svijeta 80 dana Žil Verna, koju svi čitaju. Naš Sean Aita režiser je inače i dramaturg, bio je čovjek i glumac, zaista je svestran. Adaptirao je divno taj tekst. Leo Elso je glumac koji inače i kompozitor, ima svoj i rock band i jako puno nastupa i po francuskoj i po engleskoj. Piše zaista divnu glazbu, on je uglazbio songove. Tako da smo Put oko svijeta 80 dana dobili kao musical i lani su ljudi jednostavno bili oduševljeni. Vraćali su se po nekoliko puta. Da ne kažem da je to zabava za cijelu obitelj. Znači, naši djeca, ajmo reći negdje od 9-10 godina, najviše mogu pratiti. To je suvremeni engleski jezik, to su songovi. Da ne kažem ovi srednjoškolci kojima je to svakodnevni jezik. A ako ljudi dolaze iz tog govornog područja, imali smo dosta Indijaca koji su se vraćali po nekoliko večeri jer su djeca ponovo htjela to gledati, koji su bili dosta mali. Znači, stariji su svi zapanjeni kako taj naš ansambl koji broji svega 5 članova. Od toga je Filip Krenus jedan i imamo još dvije glumice i još dva dečka.
Oni glume 40 uloga. Oni sviraju 15 instrumenta uživo i oni uživo pjevaju, plešu i glume. Znači, zaista je nevjerovatno kako to sve izgleda. Projekcije su nam predivne koje prikazuju sva ta mjesta, sve te zemlje kroz koji ide Mr. Fogg. Putuje da bude točan, da dobije svoju okladu. To nam je radio Nikola Kapiđić, taj video dizajn. Aleksandar Saša Mondekar, poznati dizajner rasvjete, nam je ponovo napravio svjetlo. Tako da imamo jednu divnu predstavu, imamo jedan divan tim i autorski. I zaista smo jedna mala obitelj koja se nalazi gore na Lovrincu 20 dana dok traje festival. I mislim da sve funkcionira. Što vam reći, dragi gledatelji, dođite 22. lipnja do 7. srpnja. Put oko svijeta 80 dana, svako večer u 9:30, osim 29. lipnja. A to večer ćete doći u Knežev dvor. Naime, tamo će nam naša dramska prvakinja Ksenija Prohaska ima predstavu Marlene Dietrich. Ona je nju napravila prije 25 godina, odigrala je više od 500 puta. Igrala je na svim kontinentima, u više od 30 zemalja svijeta i to na 6 svjetskih jezika. Ovaj put nam je donosi na engleskom. Na pijaninu će pratiti Tomislav Parmač. A priča o Marlene Dietrich ima 12 monologa i 13 pjesama i Ksenija to izvodi zaista predivno, tako da vjerujem da će i puno naše publike pohrliti, da ne kažem stranci, kada vide o čemu se radi, jer Ksenija je žena koja je živjela u Americi, koja je glumila sa Warrenom Beattyjem, koja je imala jednu svjetsku karijeru divnu i zaista je tu gdje treba biti. Drago mi je što je možemo ugostiti u Kneževom dvoru. 30. lipnja, dan nakon, vraća nam se na naš festival da uveliča ovaj 10. jubilej Matej Meštrović, zaista jedan osebujni skladatelj i pijanista koji će nam izvesti koncert The String Breaker. Zove se The String Breaker jer priča je takva da je Matej toliko ludo na jednom koncertu svirao da je slomio žicu od klavira. Ona je pukla i onda je sam sebe tada prozvao String Breaker, pa smo odlučili ovaj koncert tako nazvat. Sam taj koncert ćemo posvetiti ovoj godini UNESCO u Dubrovniku, a Mark Thomas, koji je počasni britanski konzul, će također imati jedan mali session uz našeg Mateja Meštrovića, ali nećemo sad otkriti sve o čemu se radi. Evo, reći ćemo samo svi dođite nam i u Knežev dvor i onda sve do 7. srpnja na samom Lovrincu. A ono što je možda evo i ekskluzivno, što ću vam sada reći prvi put, da ću to reći javno, iako će se o tome još puno čuti, nakon samog Lovrinca odlazimo na Hvar. Bićemo na Hvarskom ljetu, u Hvarsko kazalište koje potiče iz doba Šekspira. Imaćemo naš put oko svijeta u 80 dana za sve goste i sve žitelje Hvara, cijelog otoka. Tako da evo, ovim putem pozivamo sve one koji imaju neke veze s Hvarom, koji nas gledaju, da nas dođu i tamo vidjeti ako ne stignu Dubrovnik. Znači, ovo opet bogati program, nakon eto toliko godina, vidimo i musical, sami ste spomenuli, prošle godine smo se brinuli hoće li ljudi dobro prihvatiti musical i čudili se kako uopće postoji neko možda kome musical ne odgovara. Znači, ljudi su svakako dobro prihvatili i glazbu i mali ansambl koji glumi veliki broj ljudi. Tako, songovi su predivni, jako su pjevni, ljudi nas često pitaju mogu li kupiti CD nekakav, nemamo nažalost CD, moraju doći uživo to čut. Zaista je lijepo, ali evo ja se moram zahvaliti gradu Dubrovniku i turističkoj zajednici grada Dubrovnika na čijem čelu mi od početka radimo svih ovih 10 godina ovaj projekt. I naravno tu su brojni naši sponzori, brojne hotelske kuće koje nam nesebično pomažu, drugi sponzori koji nam pomažu i financijski. Zaista im hvala od srca na svim ovim godinama što nas prate i na ovoj 10. godini. Evo, bez njih ne bi bilo lako i ne bi bilo moguće jer mi ne možemo samo od ulaznica pokriti cijeli projekt koji traje punih 16 dana. I evo, sretni smo u stvari i veseli da sve ide svojim tokom. Nadam se da će tako ostati u budućnosti. I evo samo za kraj, sada kada ste se odmaknuli od strogo Šekspira i vidjeli da je ipak bio veliki uspjeh ovog mjuzikla prošle godine, je li vas to ohrabrilo za možda budućnost i još malo eksperimentira sa drugim poznatim autorima, drugim nekim formama? Pa imamo mi uvijek u rukavu 2-3 autora, imamo mi nekoliko naslova koje smo htjeli, tako da oni sigurno čekaju neku svoju budućnost. Vidjet ćemo hoće li to biti tako i čak smo za jedan naslov tražili autorska prava. To se čeka obično po 2 godine, vidjet ćemo što će s time biti. Ali jednostavno neke stvari radi financija ne možemo nekakve ogromne velike produkcije od 30-40 ljudi raditi. To nam jednostavno budžet ne dopušta. Ali evo, pokazujemo kako glumci zaista mogu imati
puno uloga u jednoj predstavi, koji je to njima glumački izazov. Njima je to inače puno važno i za njihov CV koji će sutra prikazati nekim drugim kazalištima, jer glumci u Engleskoj uglavnom rade kao freelanceri, nemaju stalni posao u kazalištu, rade od projekta do projekta, tako da mi na taj način i biramo glumce, uvijek radimo audiciju, pa evo, vjerujem i za neke nove naslove koje ćemo u budućnosti raditi, da će nam se rado odazvati, da će nam rado doći. Ali gledajući kroz ove godine i prateći evo i osobno neke predstave, upravo jest i čar ovog festivala u tim dobrim, ali ne tako velikim ansamblima i tako velikim broju glumaca. Mislim da je to čak i sa nekim većim budžetom, vjerujem da ćete u budućnosti održati nekako manje skupine ljudi. Pa znate što, lakše je raditi s manjom skupinom ljudi. Vi morate znati da ti glumci dođu i budu 3 tjedna negdje gdje nisu doma. Znači moraju biti jako dobri timski igrači, ne samo dobri izvrsni glumci, jer to nije presudno. Treba se znati ponašati. Bilo je dosta situacija nekad kad bi neko bio pod nekim pritiskom jer mu se kući nešto događa u obitelji, pa kako to sve ishendlat, bilo je tu raznih situacija zdravstvenih, od lomljenja nogu, na premijeri. Mnogi sjećaju. Da, od završetka u bolnici 3 dana prije premijera glavne uloge traženja nove. Tako da, puno je bilo tu stvari, tako da se treba uvijek misliti na to da je potreban jedan dobar tim koji može funkcionirati i pod pritiskom i u raznim situacijama negdje van svog mjesta boravka. Tako da evo, za sad smo uvijek pogodili, imali smo jako dobre timove, nekad se znalo, znao je neko iskočiti, točno smo znali gdje bi falili, tako da evo, vjerujem da u budućnosti ćemo se voditi istom tom niti koja je stvarno bitna da bi ostalo jedno zajedništvo, da bi sve bilo lijepo, u lijepom svjetlu, jer u nas nikad nema povišenih tonova, nema nervoze, taj proces stvaranja je zaista uvijek s osmijehom, s veseljem i radujemo se mi kao autorski tim, kao i sami glumci koji su došli ovdje kod nas. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vama i pozdrav vašim gledateljima. Hvala i vama, dragi gledatelji. Mi idemo na kratki predah. Čuli ste, Midsummer Scene počinje 22. lipnja. Nakon toga predstavu Put oko svijeta za 80 dana možete pogledati i na Hvaru. Mi idemo na kratki predah, onda ćemo vidjeti koja smo kulturna događanja posjetili ovaj tjedan. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag u galeriju. Ovaj tjedan prošao je u znaku Linđa. U Lazaretima su predstavili novu sezonu svojih ljetnih nastupa, a na Osojniku je predstavljena nova moderna verzija Linđa, inspirirana ovogodišnjim nastupom Hrvatske na Euroviziji. Uoči početka još jedne ljetne sezone redovitih nastupa iz folklornog ansambla Linđo osvrnuli su se na proteklu sezonu te istaknuli uspjehe i po financijskom i po umjetničkom planu. Ta cijela kvaliteta koja je neumitno se podigla i sve skupa postigla jednu dobar efekt što se tiče i prijem kod amatera, od koji će vam oni reći nešto više. Ja ću samo brojke reći da smo lani kroz naše nastupe, što kroz orkestar, što kroz plesni dio, imali preko 96 ili 97 amatera je nastupilo. To je stvarno jedna brojka koju zadnjih godina nismo imali, tako da mogu reći da smo i zadovoljni po tom pitanju. I ono što je najvažnije, uspijevamo na valu te zainteresiranosti i dobre atmosfere koju se trudimo zadržati u Linđu i još uvijek poboljšati. Imamo i dobar odaziv na audicije, što je jako važno. Osim spomenutih podravskih svata koje smo napravili već prošle godine, ove godine smo napravili i Željinu volju, čuvenu Posavinu doktora Ivančana, s kojom je 69. u Bukureštu pobjedio državni ruski ansambl Mojsef. A isto tako napravili smo i Vrličko kolo profesora Zvonimira Ljevakovića, osnivača ansambla Lado. To je početak našeg programa, uz Zdravi bili dedi baka, čuvenu skladbu čuvenog Emila Koseta, i još smo napravili jedan barenski set, ale fino to barensko vino i čuveno kolo na brzo, barensko kolo na brzo. Naglasili su kako je Linđo po svom načinu funkcioniranja i broju nastupa svjetski unikat. Najavljen je program na dolazeće sezone.
radili sezonu. Počeli smo je u Beču u Akcent teatru, to je također bila jedna čast i zadovoljstvo da otvorimo sezonu na takvom jednom prestižnom mjestu, a vrlo simbolično zatvorili smo je u Pečuhu na još jednom gostovanju gdje smo također nastupili sa vokalno-instrumentalnim programom i sa plesnim programom u Hrvatskom kazalištu u Pečuhu, tako da možemo reći da smo na jedne dvije lijepe vanjske destinacije i otvorili i zatvorili prošlu sezonu. Također bih istakao da smo imali nastavak suradnje na vokalno-instrumentalnim programima u Kneževu dvoru sa našim priznatim i poznatim Sinišom Leopoldom, koji je bio 37 godina šef dirigent orkestra Tamburaško HRT-a, koji će i ove godine također nastaviti suradnju. I ovo koristim priliku da pozovem svih 20. lipnja u Kneževu dvoru 21 sat imamo ovogodišnji vokalno-instrumentalni poklon koncert, besplatan je za naše drage sugrađane. Iduće godine Linđ obilježava veliku 60. obljetnicu ansambla za koju su pripreme već počele. U sklopu Dubrovačkih ljetnih igara iduće godine očekuju 6 nastupa. Linđo u modernoj verziji ritmova pjesme Rim Tim Tagidim odplesao je kut Sveti Juraj iz Osojnika. Pa baš nam je lijepo na to nešto moderno iskusiti i onda uključiti tradiciju u to. Je li teško plesati ovo? Meni, uvježbali smo stvarno i koreografija sama po sebi nije teška. Koliko ste se pripremali? Otprilike tjedan dana. Koliko vam ovo vremena iziskuje? Pa jako malo, možda pola sata i to je to. Osjećaj je predivan, stvarno. Isto. Je li teško plesat ovo? Ma nije. Bravo. A koliko ste vi već dugo u kudu? Otprilike 6 godina, tako što. 5, tako nešto. I je li vam lijepo što u jednu ruku možete vaš tradicionalni ples spojiti s onim što je nedavno viđeno na Euroviziji? Kako se osjećate zbog toga? Pa divno je to što možemo povezati tradiciju sa nekim modernim plesovima. Da. Autor obrade Linđa Vedran Kraljević odgovara kako je došlo do moderne obrade. Slušao sam nekoliko puta, pa ne previše, ali jedno 10-15 puta Ring Din Tag Dim, gospara našega Marka, koji je polučio ogroman uspjeh na europskoj sceni. Po meni je on prvak u svakom slučaju, jer ga je publika izabrala kao takoga. I onda me podsjetio na ritam koji mi je jako poznat bio, skoro isti, i onda sam na kraju zaključio da je to ritam Linđa. I s obzirom na melodiju Linđa, koja se razlikuje, apsolutno vidjeli ste ovo iz priloženog ovdje, totalno od Markove pjesme, i onda munja u glavi je se dogodila, tako da u nekih jedva 5 dana je došlo do realizacije i nove obrade. I ta obrada je sad prezentirana ovdje i mediji su već pisali o tome, jer je prvi put je već informacija krenula, znači prije same izvedbe koja se dogodila u subotu na finalnoj večeri. I ja mislim da je ovo jedan početak jedne druge priče koja je originalna s ovog područja i da ima postoje velike mogućnosti da ova priča saživi isto u nekakve okvire velikih priča kao što je naš Marko to napravio. I mislim da i buduća suradnja slijedi s njime i naravno njegova iskustva, a i ovaj ritam ja mislim da će ga sigurno prihvatiti i da onaj lijepa, opet govorim, uz možda još jedan mali dodatak svega, zato što bi dodali uz sami ovaj ples i glazbu, dodali bi možda čak i malo teksta, tako da bi onda se to objedinilo, da bi čak možda i mogli nastupiti na narednoj Euroviziji. No, biste li vi htjeli još nešto? A evo, želja mi je da ovi naši budući naraštaji, de facto je ova modifikacija napravljena za buduće naraštaje. I to treba isto zrelo prihvatiti, tradiciju treba poštivati naravno, ali po reakciji mladih ljudi i da želja buji u njima. Ja sam siguran nakon ove prezentacije vaše i hvala vam što ste došli, da to prikažete ovim područjima ovdje, da vrijedi eto truda, da oni ipak tu treniraju, znate, jer ovo je sve na volonterskoj osnovi, nije profesionalno, ali i da naravno se bave s ovim, jer ovo je onaj
ono što treba njegovati. Poglavito ova ruralna područja, jer priča je puno šira, vjerujte mi, neću sad o njoj, bi dugo trajala, puno je šira nego, ali ovo je jedan temelj, zdravi temelj, kroz pjesmu je i hrana je isto dio pjesme ali za dušu, tako da i u ovom ambijentu predivnome se može puno toga reći. Kraljević dodaje i kako je ovo početak jedne priče koja možda oživi na većoj razini. Mislim da i buduća suradnja slijedi s njime i naravno njegova iskustva, a i ovaj ritam ja mislim da će ga sigurno prihvatiti i da onaj lijepa, opet govorim, uz možda još jedan mali dodatak svega, zato što bi dodali uz sami ovaj ples i glazbu, dodali bi možda čak i malo teksta, tako da bi onda se to objedinilo, da bi čak možda i mogli nastupiti na narednoj Euroviziji. Ističe i kako je ova modifikacija napravljena za buduće naraštaje, a spoj tradicijskog i modernog nešto je što treba njegovati. Uz ovaj pregled kulturnih događanja došli smo do kraja još jedne galerije. Hvala vam na pozornosti, dragi gledatelji, i doviđenja.